Pozdrav svima. Ovako imam primjedbu na zapisnik na stranici 3. Pod aktualni sat, drugo pitanje koje je postavio kolega Maračić. Ne znam, ćete pratiti. Molim da se ispravno napiše naziv stranke od koje je upućen zahtjev predsjedniku Skupštine, te da se zapisnik sa tom izmjenom da Skupštini na usvajanje. Nadam se da je to bila slučajna pogreška. Napisali ste Hrvatski liberali umjesto Hrvatski laburisti. Eto, Hrvatski laburisti Stranka rada je puni naziv naše stranke nakon 6 mjeseci djelovanja u ovoj skupštini. Vjerujem da bi to županijske službe trebale znati. Nadam se da je bila slučajna pogreška, da se ubuduće to neće događati jer se radi tu i o poštovanju ove stranke. Hvala lijepo. Laburista Stranke rada, odmah u početku ću reći da smo mi protiv ovakvog proračuna. Znam da neće sutra u Novom listu osvanuti naslovnica pao proračun županije, ali ipak je potrebno izreći zašto i obrazložiti. Ne zbog toga što smo mi uvijek negativni, nego mislim da zaslužujemo da u ovoj skupštini kažemo zbog čega smo imamo takav stav. Pa 3 su razloga. Prvi je način donošenja ovog proračuna, drugi su strateški, a treći su suštinski. Pa sad malo vašeg strpljenja. Znači da podsjetim, kod načina donošenja ovog proračuna se nismo pridržavali određenih rokova, dobili smo tumačenje da je država kasnila, ali budući da u ovoj državi je srećom ili kako god to neko doživljavao ista politička opcija na vlasti i u ovoj županiji, onda mi nije jasno zašto sad onda prebacujemo lopticu, da sad su uvijek bili neki drugi krivi. Zašto mi 15.11. nemamo proračun, nego 28. razgovaramo o smjernicama proračuna, znači o pola proračuna i znači ne pridržavamo se nekakvih rokova. To sam vas malo podsjetio, jer smo mi na tome inzistirali. Drugo je, čuli smo da su svi odbori dali uglavnom pozitivno mišljenje. Naravno, oni selektivno razgovaraju i razmišljaju i u mom odboru o onom dijelu proračuna koji se njih tiče. I kod toga postupka čuli smo da su svi odbori uglavnom dali generalno pozitivno mišljenje o proračunu. No, svi odbori ne funkcioniraju na isti način i nisu jednako podržani od službi ili od upravnih odjela. Ja ću ponoviti pitanje na koje nisam dobio odgovor oko jedne stavke proračuna, to je Dom Lipa, kojeg smatram jako važnim i meni osobno jako dragim. Znači, ponovit ću pitanja. Odbor za kulturu je to već postavio, ali nije dobio, bar tako ja imam informaciju od predsjednice odbora, nije dobio kvalitetne informacije o tome kome 800 i nešto tisuća kuna. Koji je status te institucije? Tko vodi tu investiciju? Jer dobili smo do sada samo odgovore, ne znamo da li je to općina Matulji, da li je to Primorsko-goranska županija, da li je to Republika Hrvatska. To čak ni predsjednica Odbora za kulturu nije uspjela dobiti od upravnog odbora taj odgovor. Da raspravljati onda po mojem prosudbi o ostalim stavkama, ako na jednoj ne mogu dobiti kvalitetan odgovor. To nije inače, moram reći, nije stanje koje je u mojem odboru. Ja od Odbora za prostorno uređenje i zaštitu okoliša imam veliki podršku i sve što pitam dobijem te podatke. Nije mi jasno zašto onda neko drugi ko radi u odborima ne može od upravnih tijela dobiti od administracije takve odgovore. Drugi razlog sam rekao je strateški, a strateški razlog je sljedeće. Projekcije koje su ugrađene u prihodovni dio proračuna su dijelom nerealne, a dijelom i neostvarive. Država planira povećanje bruto nacionalne dobiti, odnosno po indeksu 1,3% i onda tako udio poreza na dohodak u ovom proračunu od 43,9% raste oko 2,5 milijuna kuna, a smanjenja su iz programa razvoja malog i srednjeg poduzetništva isto za tih 2,5 milijuna kuna. Ali ukupni pad našeg proračuna županijskog je u zadnjih, znači rekli smo imali smo puno prenesenih sredstava, što znači da nismo sve napravili što smo trebali prošle godine, je skoro 40 milijuna, odnosno realno stvarni je oko 15 milijuna. O kakvom razvoju pričamo ako imamo već projecirano kraj sve optimizma vlasti nakon 2 godine imamo pad proračuna. Dalje, strateški se mislim da nije proaktivan proračun jer već sada znamo da su u bliskoj budućnosti pred nama, znači sad za koji mjesec su 2 nova zakona, odnosno u tijeku 2014. događa se regionalizacija na Zakon o regionalnom razvoju na kojem ga na neki način nemamo vidljivo što će to značiti na naš proračun, a vjerojatno će značiti da se to javlja jedna institucija nova, odnosno jedan novi ustroj koji će vjerojatno doći nekakvim preustrojem pa će se prebacivati određene stavke, a kod prebacivanja stavke se obično knjigovodstveno negdje nešto zagubi ili izgubi.
I ukida se i Zakon o brdsko-planinskom područjima, znači na taj način u ujednačenom razvoju naše županije gdje je i Gorski kotar razvijen zbog indeksa i statistike. Po toj statistici mi sjajno živimo, imamo punu luku jahti, nemamo ribarice, imamo punu luku jahti, to je krasna slika riječke luke, ali hoću reći oko tog ujedinčenog razloga upravo smo dobili socijalnu kartu na kojoj stoji da je Gorski kotar od 2001. do danas izgubio još 8.000 stanovnika, pao je od 30 na 22.000. Izgubit će i ovaj zakon, znamo šta goranske općine gube. Gube strašno puno. Mi proaktivno u proračunu ni ne predviđamo nešto da ćemo učiniti. Sad će neko reći pa čekamo iz države da nam neko nešto javi. Ok, čekajmo, uvijek čekamo. Mi stalno čekamo, imamo do 2016. projekcije i čekamo. I suštinski, znači, kako sam rekao, suštinski bi meni bilo osobno, a vjerujem i dijelu skupštine moguće i svima, bitno, što je sad i naglasila donekle gospođa Strenja-Linić, ne vidim u proračunu, mi imamo jako puno razvojnih projekata, znači mi predviđamo da kroz PORIN, kroz neke projekte, kroz Europsku uniju, mi recimo, ja ne znam podatak kao član skupštine koliko projekata i s kojom vrijednosti, s koliko radnih mjesta ćemo mi postići nešto ako od Europske unije dobijemo novce, koji je to procenat ili slično, koje su to EU investicije u PGŽ i kakav je njihov rezultat. Prihode iz vlastite imovine. Mi znamo da je županija dijelom i osnivača, dijelom i suport nekim, da kažemo, trgovačkim društvima. Mi znamo da će ubrzo i Marišćina donositi dobit. Tih novaca nema ili barem nisu vidljivi. Znači, županija je osnivač Goranskog sportskog saveza, u aerodromu Krk sudjeluje. Imamo inkubatore koji nose nove projekte. Zar mi nećemo ništa prihodovati od toga, od vlastitih prihoda, od imovine ili prava koje ova županija uživa? Evo, zbog ovih razloga su Hrvatski laburisti, klub zastupnika ove skupštine, protiv proračuna, u želji da se neki dio ovoga uvaži, jer nekakvi pomaci se ipak vide s nekakvim našim inicijativama, pa se nadam da će u budućnosti se i to dogoditi. Ponavljam, svjestan sam odnosa snaga i znam da, nadam se nisam ovo suvišno sve izrekao. Znači, ukratko, rekao sam način funkcioniranja odbora, način donošenja ovog proračuna, ukidanje ili donošenje nekakvih novih zakona, ne vidim ih u njima i u suštini volio bi da imam vidljivo negdje nekakve vlastite prihode iz prava ili imovine koje županija uzima. Danas smo dobili materijal gdje je vidljivo da smo od najma poljoprivrednog zemljišta prihodovali 12.000 kuna. Toliko ja po prilici za svoj vrt bi tražili ako strani da ga dam nekom privatno u najam, pa bi volio da to možda rezultira nečim malo jačim iznosima. Ako je to moguće, znam da tu država igra, ali i mi imamo pravo i lokalne jedinice imaju dio prihoda iz toga. Dakle, evo to bi bilo sa strane Hrvatskih laburista Stranke rada. Malo bi upotrebio i ovu skupštinu da se zahvalim kolegama i pozicije i opozicije što sam ovih dana nazočio nekakvim našim domjencima, izbornim konvencijama i slično. Obradovala me Internacionala, volio bi da me obraduje i više radništva u ovoj županiji. Obradovalo me i film o Savki, a vjerujte mi da Savka, gospodo iz HNS-a, ne bi bila za ovaj proračun. Hvala lijepo. Hvala. Srdačan pozdrav svima. Moram se još jednom referirati na nešto što je već rečeno. Znači, to što u zakonu stoji, kako kažete, preporuka, a ne propis uz koji slijedi i sankcija, ni na koji način nas zapravo ne oslobađa odgovornosti da mi uistinu postupimo prema toj preporuci. Naime, tu preporuku nije dao netko nebitan, nego ključno tijelo ove države. Ako se mi ni ne trudimo ispoštovati određene preporuke koje su date, znači u dobrom interesu, u cilju kvalitetnog i transparentnog rada, pitam se kako možemo težiti nekakvom napretku, kako možemo uopće biti bolji. Osobno, moj primarni cilj rada u ovoj skupštini je podizanje razine odgovornog pristupa pri donošenju odluka ovog tijela, jer smatram da bismo svi zajedno trebali težiti tome da budemo primjer dobre prakse, a ne primjer iz kojega će drugi učiti kako ne treba raditi. Konkretno, da se osvrnem na proračun, nekoliko stvari mi je ostalo nerazjašnjeno. U stvari, još jedno pojašnjenje što se tiče mišljenja, pozitivnog mišljenja većine odbora. U nekim materijalima, znači dobili smo na stol stav odbora, negdje piše da je odluka jednoglasna, negdje piše samo da je proračun prihvaćen. Međutim, nigdje nije napisano da je bio 1 glas protiv ili 2 glasa suzdržana. Mislim da je to isto bitna informacija koju će članovima skupštine koji gledaju te materijale nešto ipak i reći.
Pa apeliram da se ubuduće kada se prezentiraju stavovi odbora napiše točno kako je. Ako je bilo 3 glasa za, 1 protiv ili 2 suzdržana, mislim da i to treba napisati. Iako jasno, većina je rekla svoje i to je stav koji treba poštovati, ali mislim da isto tako činjenice treba iznositi. Nekoliko konkretnih pitanja vezano uz proračun. U Odboru za odgoj, školstvo i obrazovanje nije mi jasno, znači partnerstvo na EU projektima, konkretno stranica 30, šifra 510313. Nisam dobila odgovor da li više nemamo u planu nikakvih projekata koje ćemo u tom upravnom odjelu kandidirati za Europsku uniju ili je to planiranje preseljeno u neki drugi odbor. Po mom saznanju, ako se planiramo prijaviti na bilo koji projekt, mi moramo imati u planu određena sredstva s kojima ćemo se prijaviti. Jer Europska unija novce da nakon, ali nikad ni ne isplati 100%, nego isplati recimo do 70%. Pa me zanima što je sa tim sredstvima za planiranje prijave škola i drugih institucija na EU projekte. Druga stvar, stipendiranje deficitarnih zanimanja, stranica 70, šifra 510304. Dvije stvari mi nisu jasne. Stipendiramo 46 redovitih studenata deficitarnih zanimanja. Raspisan je natječaj, evo imam ga ovdje, znači za 18 studenata. A što je sa preostalih 28? Znači, radi se o razlici od 280.000 kuna. Da li to ne mislimo utrošiti, da li je to negdje drugdje? Molim da mi se to pojasni. A ono što mi definitivno nije jasno su kriteriji odabira deficitarnih zanimanja. Znači, dobila sam odgovor na odboru, ali ne mogu prihvatiti da u našoj županiji, evo tu vam stoji, tražimo 2 studenta informatike. Ne mogu prihvatiti da je to deficitarno zanimanje u našoj županiji. Jasno mi je temeljem kojih kriterija smo došli do tog zaključka, ali očigledno da onda kriteriji nisu dobri i da ih treba revidirati. Ili mogući odgovor na odbor je bio takav da su to vrlo specifični informatičari, oprostite, ali u ovom natječaju to ne piše. Ovdje piše da trebamo 2 studenta informatike, pa imamo ih 1.000.000 na našem sveučilištu. I onih koji sjede na zavodu i doslovno trule jer ne mogu naći posao, jer im nitko ne daje priliku. Informatičari iz naše županije odlaze u druge županije da bi preživjeli, ne da bi živjeli bogato, nego da bi preživjeli. Još jedna bitna stvar, tiskanje knjige, oni mogu više i bolje. Na to trošimo, dakle, u godini, tiska se svake 2 godine, na to trošimo u godini tiskanja 10.000, u godini u kojoj ne tiskamo 10.000, u godini u kojoj tiskamo 56.000. Knjiga kao knjiga nije loša, to služi učiteljima, učenicima, znači to je knjiga u kojoj je popis svih natjecanja i smotri učenika osnovnih i srednjih škola, kao ideja dobra, ali postavljam pitanje, znači tiska se u 500 primjeraka, tko to doista čita, kome to doista treba? Dajem prijedlog, znači da se ubuduće možda ta knjiga daje u digitalnom obliku. Danas idemo ka digitalizaciji udžbenika na kraju krajeva, pa mislim da bi onda mogli i tu knjigu dati u digitalnom obliku, pa uštediti, mislim da sam dobila informaciju da je samo tiskanje 36.000 kuna, pa uštediti tih 36.000 kuna, a možda ih onda možemo dati i na proračunsku stavku koju smo ukinuli, a tiče se posjeta učenika Gorskog kotara i otoka kulturnim sadržajima u Rijeci. Hvala. Poštovani, evo ja bi se rado nadovezala na raspravu kolegice Krpan i Odbor za odgoj i obrazovanje. Žao mi je, kolegice Krpan, da na odboru nemate takve prijedloge koje imate na primjer ovdje, odnosno mogli ste na odboru tražiti da se upiše imenom i prezimenom da ste bili protiv i mogli smo mjeriti vrijeme koliko ruku držite u zraku, ali to ste mogli napraviti na odboru. Čini mi se da je prijedlog takav i prijedlog o CD-u na knjizi očito stvar javnog nastupa. Na odboru ste uvijek protiv nečega, ali nemate nikad prijedlog kako to riješiti. Druga stvar, gospodin Baković, ne vidim ga ovdje, ali bi ga molila da me kao Goranku ne brani više. Jer on uvijek stalno zaziva i stvara reakcije kako za Gorski kotar županija nema sluha. Nitko nema sluha za Gorski kotar osim županije. I molim vas, pustite nama Goranima da nam pomaže županija, a ne da nam odmaže, na primjer, i da me brani gospodin Beaković. Hvala. Dakle, ja nisam dobila još uvijek zapisnik sa tog sastanka jer nismo ga dobili. Podrazumijevala sam da će biti napisano jer na prethodnom zapisniku je pisalo ko je za, ko je protiv. Ja sam samo dala apel i to se uopće nije odnosilo u ovom trenutku na rad odbora, nego na materijale koji svi članovi skupštine dobiju ovdje na stol
na dan skupštine. Znači dala sam čisto prijedlog da se ne piše da je podržano, mislim naravno da se piše da je podržano ako je podržano, ali da se obrazloži sa kojim brojem glasova. I ne govoreći konkretno samo o mom odboru, nego i o drugima. Jer ako pogledate materijale, vidjet ćete da neki odbori napišu jednoglasno, neki napišu da je prihvaćen, pa pogledajte malo. Negdje piše da je bio jedan suzdržan glas. Pogledala sam malo jer me zanimalo. Druga stvar, što se tiče mog prijedloga, nakon odbora sam još razgovarala sa osobama koje ta tematika zanima i došla sam na rješenje. Ne vidim u čemu je problem da dam neko rješenje. Znači ovo nužno nije bila kritika, ovo je bila jedan dobronamjerni prijedlog i ne znam zašto ste to shvatili kao napad na vas ili bilo koga. Ja sam imao namjeru damama prepustiti, ali eto, Erik me je prije zapazio, pa ću ipak ja kratko. Teško je igrati se gluhog telefona, jer ja ove informacije dobivam posredno, ali nije važno. Ja sam možda krivo rekao da gospođa Kosovac nije dobila, ne da nije dobila odgovor, nije dobila prihvatljiv odgovor. Pa ću ja sad drukčije formulirati pitanje. Ako je Republika Hrvatska vlasnica kuće u Lipi, u smislu kuće, ako je općina Matulji ona koja će biti vlasnik zbirke ili muzeja ili skrbiti o njoj, općina Matulju nema predviđena sredstva u ovoj godini kako je tu stavljeno 860.000 kuna, za što smo mi investitor, onda je moje pitanje glasi točno koji je investitor zbirke u Lipi, ko će dalje o njemu nastaviti skrbiti i pod koga ona spada kao institucija, ili ona samostalna pravna osoba ili je pod muzejom, Pomorsko-povijesnim muzejom Rijeka. Evo, to je sad mislim jasnije pitanje, jer te odgovore ili prihvatljive odgovore nismo dobili. Zahvaljujem županu. Zaključili smo raspravu. Ne, ovako. Krive navode su vezane za našu raspravu. Ovo je bila završna riječ predlagatelja. Tako da ne, idemo na molim? Da čujemo povredu Poslovnika. Pozivam se na povredu Poslovnika po kojoj predsjednik Skupštine mora u svakom trenutku, kad članovi Skupštine iskažu potrebu da isprave krivi navod župana, njegovih zamjenika, pročelnika, vijećnika ili predsjednika Skupštine, to članovima Skupštine omogućiti. Hvala lijepo. Pitanje ispravka krivog navoda u Poslovniku je vezan za debatu, nije vezan za predlagatelja, ali dobro. Prihvatit ću. Izvolite onda ispraviti krivi navod. Onome koji ispravlja krivi navod. Hvala. Dakle, evo, vezano uz nešto što je župan upravo rekao da nije vidio dobre volje da se iščita nešto dobro u proračunu. To što niste vidjeli ne znači da ne postoji. Osobno sudjelujem u svim sjednicama Savjeta za socijalnu skrb i svim radionicama na koje me pozovu. Da me bilo koji drugi upravni odjel pozove... Poštovana kolegice Krpan, onda vi morate prije svega, baš držeći se Poslovnika, morate prije svega navesti navod kojeg ispravljate. Navod koji ispravljam, župan je rekao da nije vidio dobre volje da se iščita nešto dobro u ovom proračunu. To je njegov osobni vrijednosni sud i stav. To nije činjenica. Ono što ja mogu reći, ako želite da konstruktivnije radimo... Sad izričemo opomenu. Zahvaljujem. Dobro, gospodine predsjedniče. Ja bih isto podržao ovaj prijedlog, jer evo opet se vidjelo na ovome slučaju koliko Gorski kotar je u biti malo čuda, ne? Mislim, svi znamo da i super je takav prijedlog, znači da se povećaju neka sredstva ljudima u Gorskom kotaru, jer nije ista zima po mene na -9 i tu na +7, ne? Pa isto bih volio evo da se ta inicijativa nekako podrži, da ukoliko ima novaca, nadam se da će se naći novaca, da se njima poveća ta nekakva sredstva. Hvala. Ja se ispričavam, ja nisam mislio na broj korisnika, nego na broj novac, ne, količinu. To sam mislio, mislim, samo to. Znači, nije isto 2 metra drva tu i 2 metra drva tamo, ne, samo to. Hvala. Hvala lijepo. Ovako, Hrvatski laboristi, Stranka rada, podržavaju odluku da se sredstva raspodijele za uređenje poljskih putova u Poljulić na području općine Fužine. Slažemo se isto tako da prihodi ostvareni od zakupa poljoprivrednog zemljišta nisu veliki.
Međutim, bez obzira što je ovo prihod županijskog proračuna od samo 10%, a ostatak je dio državnog proračuna i proračuna jedinica lokalne samouprave, smatramo da bi prihod trebao biti veći. Mene zanima koliko je ukupna površina državnog poljoprivrednog zemljišta na području naše županije, te predlažemo da županija utječe na jedinice lokalne samouprave da se veće površine daju u zakup i da na taj način potaknemo poljoprivredu i povećamo prihode u proračunu. Hvala.